Ostao sam bez skroha. Sve mi je zgorelo. Nemam ništa, evo, tu je živi pustoš. Još malo sve će se urušiti tu gore je u Čovšku gore. Pa sad bi molio sve koji me poznaju i ne poznaju da mi skoče u pomoć, ako može. Svima se budemo naprijed zahvalio. Pa prosim vas lijepo ljudi da mi svi pomorete ako možete. To je i praktički i repriza od prije 10 godina, isto bil požar na Staru godinu. Da, prije 10 godina, točno na 10 godina upalila mi se tu, evo desno, sad mi u sobi stojimo desno, kuhnja mi se upalila. Isto je gorelo, ali dečki su stigli na vrijeme pa su pogasili. Inače kuća je trošna, ali je vaša. Kuća je trošna, ja sam je kupil svoji 10 prsti i evo, sad više nemamo toga ništa. Ovo mi je prvi put životu kak sam hiša, evo 55 godina, budem sad star ove godine i prvi put mi treba pomoć. Budete dali broj tekućeg računa od nećaka jer je vaš, imate zaštićeni Tako je. pa nisu moguće uplate. Budem dalje od bratovoga sina broj računa pa da se mogu platiti ko bude mogu. Za prvu ruku bit ćete smješteni kod brata? Evo, sa prvom ruku brat mi je ponudio svoj spevice, izvinite. Brat mi je ponudio svoj smještaj da mogu za prvu ruku kod njega živjeti. A dalje dok nešto dobijem od općine, od grada, ako nešto dobijem da se uradim, evo tu gdje sad stojimo. Da, i mještani su rekli da se budu uključili. Rekli su svi da budu se uključili, sad ćemo vidjeti. Svaka pomoć je dobro došla i u građevnom materijalu. Bilo šta, građevni materijal, odjeća, jer sam ostao bez svega. To što vidite na mene, to je sad moje, drugo nema ništa.